najvažniji, najsvečaniji trenutak. Hoće li kamere pronaći uopće Platinija i Zanetija u ovoj silnoj gužbi? Mora se probiti predsjednik Europske nogometne federacije. I to je to. To je taj trenutak. Inter treći puta u povijesti, najbolja opsada u Europi. 64. 65. 2010. godine, dva finala Kupa prvaka izgubili su nakon tih slavlja sa Helenijom Herrerom. 72. Celtic ih je dobio 2-1, Argentinac je također bio na njihovoj klupi, a 72. izgubili su od Ajaxa 2-0. Giovanni Firmenici je bio njihov trener u tom finalu. Vatrome su čast Cintera, velikoga Jose Mourinha, Italijana koji se na taj način sada izjednačavaju po broju trofeja u ovom najekskluzivnijem klubskom natjecanju Europe. 12 trofej za talijanske momčadi. 7 puta Milan, 3 puta Inter i 2 puta Juventus. Kappa do pola. Treba im čestitati. Bayern je 4 poraza došao do finala. Samo je Milan jedne godine stigao sa 4 poraza u završnu utakmicu, ali jedna je...